Glava 38. U to vrijeme razbolje se Ezehija na smrt. I dođe k njemu prorok Izaija, sin Amosov, i reče mu: Ovako veli Gospod, naredi za kuću svoju, jer ćeš umrijeti i nećeš ostati živ. A Ezehija se okrete licem k zidu i pomoli se Gospodu i reče: O Gospode, opomeni se da sam jednako hodio pred tobom vjerno i s cijelim srcem i tvorio što je tebi ugodno. I plaka Ezehija veoma. Tada dođe riječ Gospodnja Izaji govoreći: Idi i reci Ezehiji, ovako veli Gospod Bog Davida oca tvojega. Čuo sam molitvu tvoju i vidio sam suze tvoje. Evo dodaću ti vijeku 15 godina. I izbavit ću tebe i ovaj grad iz ruku cara Asirskoga i branit ću ovaj grad. I ovo neka ti bude znak od Gospoda da će učiniti Gospod što je rekao. Evo ja ću vratiti sjen po koljencima po kojima je sišao na sunčaniku Azahovu natrag za 10 koljenaca. I vrati se sunce za 10 koljenaca po koljencima po kojima bi jaše sišlo. Ovo napisa Ezehija, car Judin, kad se razbolje i ozdravi od bolesti svoje. Ja rekoh, kad se presjekoše dani moji, idem k vratima grobnim, uzemi se ostatak godina mojih. Rekoh, neću vidjeti Gospoda, Gospoda u zemlji živih. Neću više vidjeti čovjeka među onima koji stanuju na svijetu. Vijek moj prođe i prenese se od mene kao šator pastirski. Presjekoh život svoj kao tkač. Odsjeći će me od osnutka. Od jutra do večera učinit ćeš mi kraj. Mišljah za jutra da će kao lav potrati sve kosti moje. Od jutra do večera učinit ćeš mi kraj. Pištah kao ždrao i kao lastavica ukah kao golubica. Oči mi iščilješe gledajući gore. Gospode, u nevolji sam, oblakšaj mi. Šta da rečem? On mi kaza i učini. Proživjet ću sve godine svoje po jadu duše svoje. Gospode, o tom se živi i u tom je svemu život duha mojega. Iscijelio si me i sačuvao u životu. Evo, na mir dođe mi ljut jad. Ali tebi bi milo da izvučeš dušu moju iz jame pogibli, jer si bacio za leđa svoja sve grijehe moje. Jer neće grob tebe slaviti, neće te smrt hvaliti, i koji siđu u grob, ne nadaju se tvojoj istini. Živi, živi, oni će te slaviti kao ja danas. Otac će sinovima javljati istinu tvoju. Gospod me spase, zato ćemo pjevati pjesme moje u domu Gospodnjem dok smo god živi. A Izaija bješe rekao da uzmu grudu suhih smokava i priviju na otok te će ozdraviti. Ezehija bješe rekao, što će biti znak da ću otići u dom Gospodnji?